Policijska stanica Centar u Tuzli jutros je dobila prijavu po kojoj su tokom protekle noći nepoznate osobe izvršile tešku krađu u zlatarskoj radnji ovdje u centru Tuzli. Iz uprave policije Ministarstva unutrašnjih poslova Tuzlanskog kantona nisu htjeli pred kamere, ali su nam kazali da je prema izjavi prijavitelja iz unutrašnjosti objekta otuđena veća količina zlata. Uviđaj na mjestu događaja vrše službenici odsjeka za opći kriminalitet sektora kriminalističke policije uprave policije MUP-a Tuzlanskog kantona. O događaju je obaviješten kantonalni tužilac.